Dobar dan svima i dobrodošli na današnji webinar kojeg provodimo u sklopu Pattern projekta. Ovo je jedan od 3 webinara u sklopu tog projekta. Prvi je danas, drugi će nam biti 3. studenog i posljednji 10. studenog. Već ste nešto vjerojatno o tome čuli, no svakako ćemo vas još obavijestiti. Nakon tjedna otvorenog pristupa nastavljamo u istom tonu. Tako će naša tema danas biti znanstveni safari, kako preživjeti među predatorskim časopisima, a o tome će vam nešto reći više moja kolegica Martina Žugaj. Martina Žugaj radi kao knjižničarka u Centru za znanstvene informacije Instituta Ruđer Bošković od 2022. godine. U svom radu je posvećena podršci korisnicima knjižnice, administriranju institucijskih repozitorija Fulir i Fulir Data. Bavi se nabavom knjiga i časopisa te razvojem i promicanjem otvorene znanosti i dobrog upravljanja istraživačkim podacima. Martina aktivno sudjeluje u međunarodnim inicijativama kroz angažman na servisu Open Air, a uključena je i u projekte Pattern i OS Trails. I s tim bih prepustila riječ kolegici. Hvala Lorena. I dobrodošli svi na današnji webinar. Kao što je Lorena rekla, naziva znanstveni safari, kako preživjeti među predatorskim časopisima. Samo da podijelim svoj ekran. Evo ga, jel se vidi sve? Može. Ok, sve u redu. Dobro. Super, dakle današnji webinar je dio edukacije koja je nastala u sklopu projekta Pattern, kojeg je Centar za znanstvene, to jest Institut Ruđer Bošković je dio tog projekta. Centar za znanstvene informacije sudjeluje u 2 modula, modulu o otvorenom pristupu i modulu o fair upravljanju istraživačkim podacima. Današnja tema je dio otvorenog modula otvoreni pristup, a u samom projektu, dakle projekt Pattern, okuplja partnere iz cijele Europe s ciljem promicanja otvorene i odgovorne znanosti, razvijanja kompetencija istraživača i knjižničara te jačanja transparentnosti i etike u objavljivanju. Cilj ovog projekta je potaknuti otvorenu, suradničku i odgovornu znanstvenu kulturu i upravo je tema o kojoj danas govorimo jedno od temeljnih pitanja otvorene znanosti, kako znati kome možemo vjerovati kad objavljujemo svoje istraživanja. Kao što sam već rekla, ovo je dio modula otvoreni pristup. Otvoreni pristup, što vjerujem da svi znate, ima brojne prednosti, veća je vidljivost vašeg rada, dostupnost istraživanja većem broju ljudi i brže širenje znanja, ali otvorenost je samim time donijela i nove izazove. Pojavili su se predatorski izdavači, oni koji iskorištavaju model otvorenog pristupa i naplaćuju objavu bez kontrole kvalitete. Oni se predstavljaju kao legitimni izdavači, ali rade zapravo u suprotnosti sa znanstvenim i etičkim načelima. Upravo zbog toga danas govorimo o tome kako ih prepoznati i zaštititi svoj rad. Ciljevi današnjeg webinara su naučiti procijeniti časopise i izdavače, znati prepoznati prakse predatorskih izdavača i pronaći pouzdane izdavače za objavu svog rada. Nakon ovog webinara se nadam da ćete moći da ćete biti sigurni da sve ovo možete i napraviti. Ovo je kratki sadržaj. Webinar će biti podijeljen u 3 dijela. U prvom dijelu ćemo govoriti o odabiru časopisa, što riskiramo, kakav je pritisak u akademskoj zajednici i kako se predatorsko izdavaštvo uopće razvilo. U drugom dijelu fokusirat ćemo se na evaluaciju publikacija, konkretne alate i kontrolne liste pomoću kojih možete procijeniti pouzdanost izdavača časopisa i konferencija. A zadnji dio je o načelima transparentnosti i najboljih praksi znanstvenog izdavaštva,
To su standardi koje su definirale vodeće organizacije i koje vam mogu pomoći u cijeloj ovoj temi. A krećemo od pitanja što sve riskiramo kad biramo časopis za objavu. Dakle, odabir časopisa je jedan od važnijih trenutaka u procesu objavljivanja. Odluka o tome gdje ćete objaviti određuje vidljivost vašeg rada, a može imati i utjecaja na reputaciju znanstvenika. Mnogi autori biraju časopis prema brzini objave ili visini naknade, no takve odluke često dovode do problema. Pritisak akademske zajednice da se neprestano objavljuje poznat je pod nazivom, pod terminom publish or perish, odnosno na hrvatskom bi to bilo objavi ili nestani. Ovaj izraz pojavio se između 1960. i 80. godina, kad su kvantitativni pokazatelji poput broja objava, broja citata i faktora utjecaja postali mjerilo uspjeha u znanosti. Tad je objavljivanje postalo nužnost, a ne samo sredstvo dijeljenja znanja. Taj pritisak je postao globalan fenomen i doveo je do pojava kao što su predatorski časopisi, pristranost kod citiranja, loša kvaliteta istraživanja i smanjena reproducibilnost rezultata. Drugim riječima, kvaliteta je pala, a brojke su one koje su postale cilj. Kako to utječe na samo istraživanje i akademsku zajednicu? Naglasak je sve više na izgradnji životopisa, a ne na izgradnji znanja. Ta kultura zapravo potječe iz američkog akademskog sustava i često se promiče jedan pristup za sve, dakle svi se gledaju jednako. Posljedica toga je da se znanstvenici usmjeravaju na kvantitetu, a ne na kvalitetu publikacija, i to je nešto što je otvorilo prostor za predatorske izdavače, jer oni upravo nude ono što tom sustavu, što taj sustav najviše traži, a to je brza objava i jednostavan postupak te objave. Sad, što riskirate? Pojedini nakladnici, ovo isto vjerujem da svi znate, je da za objavu rada u otvorenom pristupu često naplaćuju takozvane Article Processing Charges ili APC. Te naknade same po sebi nisu problem, jer pouzdani izdavači jasno navode što ta naknada pokriva, a među tim su recenzije, sve što se tiče nje, dakle obrade prijava, pronalaženje recenzenata, koordinacija te recenzije, dalje imamo uređivanje samog rada, grafička obrada, tehnička podrška, indeksiranje časopisa, a samim time i rada, i promociju i održavanje pristupa. S druge strane imamo predatorske izdavače koji također naplaćuju iste te naknade, ali bez ikakvih ili minimalnih usluga, odnosno ovih stvari koje sam sad nabrojala. Dakle, nemaju recenziju, nemaju uređivanje i nemaju kontrolu kvalitete. Oni su tu da iskorištavaju sustav i potrebu znanstvenika da objavljuju, samo nude privid profesionalnosti. Zato je važno znati što se krije iza svake ponude za objavu, odnosno iza svakog časopisa do kojeg dođete. Predatorsko izdavaštvo znači, kao što sam rekla, naplaćivanje objave koje ne pruža osnovne usluge, a u ekstremnim slučajevima prihvaćaju se apsolutno svi radovi. Ono što je jedino bitno je da su plaćeni. Ono što također rade je da objavljuju i posebne brojeve na zahtjev, često bez ikakvog uredničkog nadzora. Cilj
i mi ovdje opet nije znanost, već profit i takvi izdavači ugrožavaju povjerenje u cijeli sustav znanstvenog izdavaštva. Šteta za znanstvenike je tu višestruka. Predatorski časopisi, objavom u predatorskom časopisu autori mogu izgubiti svoju reputaciju, njihovi radovi nisu vidljivi, nisu citirani, a ponekad moraju i dodatno platiti ako žele povući svoj članak. Rezultati koji bi mogli biti korisni za znanstvenoj zajednici ostaju skriveni i gube se u moru sumnjivih publikacija. U najgorem slučaju sami znanstvenici gube vjerodostojnost i njihov rad se više ne smatra relevantnim. Pa evo, ovo bi bila neka definicija predatorskog časopisa. Oni funkcioniraju po tom obrascu naplati objavu, ali bez usluge koja je dio legitimnog izdavaštva. U literaturi se također često nazivaju questionable journals, illegitimate journals, deceptive ili fake journals, ali bez obzira na kako ih nazivamo, bitno je da oni svi djeluju sa jednom namjerom, a to je zaraditi bez obzira na kvalitetu onoga što se objavljuje. A sad, kako ih prepoznati? Oni obično imaju skrivene troškove ili nejasno napisane troškove koji su troškove za autora, garantirano brzo prihvaćanje rada, ponekad je to čak i u roku od tjedan dana, a ponekad možda malo više, i također imaju nejasne informacije o urednicima i recenzijskom postupku. Ako vam netko jamči objavu za nekoliko dana, to je definitivno jasan znak da nešto nije u redu. Osim toga, koriste se često lošim jezikom, dakle to uključuje lošu gramatiku, lošu kvalitetu produkcije, gdje ne postoji nekakva jezična provjera niti uređenje samog rada. Onda nemaju politiku o etičnosti, a također i nemaju praksu ispravljanja ili povlačenja članaka. I to su neki detalji koji razlikuju ozbiljne izdavače od onih koji samo glume profesionalnost. Ovdje imamo, ja sam pripremila jedan primjer, ali ima ih nažalost mnogo. Na lijevoj strani ekrana možete vidjeti primjer e-maila jednog predatorskog časopisa. Dakle, radi se o časopisu izdavača IOSR, Journal of Humanities and Social Sciences. Taj izdavač, vidjet ćemo kasnije, ima ne samo ovaj časopis, već i mnoge druge. Dakle, u mailu se obraćaju autoru, odnosno znanstveniku, i obavještavaju ga da će iduće izdanje, kad će biti iduće izdanje, dakle u travnju 2024. Što sve prihvaćaju. To, gledajući od početka, nije toliko zabrinjavajuće. Sad dolazimo do onoga koliko često se časopis objavljuje, a to je 12 brojeva godišnje. I ono što gdje navode da ovaj časopis prati vrlo brz proces publikacije, odnosno objave. Dolazimo također do indeksiranosti, gdje navode da su indeksirani u bazi poput Crossrefa, koja nije baza koja indeksira časopise. Ove druge su navedene, eto tako, svašta znaju navesti, a onda dolazimo do ovih važnih datuma, gdje vidimo da je zadnji datum za predaju rada 15. travanj 2024. dok je obavijest o prihvaćanju vašeg rada dobijete već unutar 3 ili 4 dana, a
datum kad će cijeli broj biti objavljen je 20. travnja. Sad ćemo otići na stranicu časopisa. Dakle, kao što sam rekla, ovaj izdavač ima ne samo ovaj časopis koji sam spomenula, već ih ima nekoliko. Zapravo ćemo ići na jedan drugi koji imaju, jer ovdje imamo neke zanimljivosti. Recimo kad odete na urednički odbor, gdje bi trebali se nalaziti osobe koje bi vam trebale davati neko pouzdanje u taj časopis. Ono što sam ja primijetila je da se 3 osobe nazivaju jednako. Možda je slučajnost, možda se zbilja ga zovu tako, 3 su različite fotografije, ali veća je vjerojatnost da to nije tako. Ovaj izdavač također, tu i tamo na stranicama možete naći neke greške jezične. Jedna od njih koju sam ja našla, stvarno je minimalna, je gdje jednostavno fali po jedno slovo ili nešto, što se ne bi trebalo događati, iako mislim može se svakome uvijek dogoditi. A sad kad bi otišli na radove koje ovaj časopis objavljuje, recimo u trenutnom broju, znači ovaj broj iz listopada ove godine, zadnji rad koji je objavljen ima neke zanimljive podatke kod sebe. Kad otvorite sam PDF rada, on izgleda ok, sasvim u redu, gdje onda dođemo do ovih datuma. Dakle, piše da je sam rad predan 12. listopada, prihvaćen je 22. dakle u roku od 10 dana. Koliko sam pregledavala ovaj časopis, to im je otprilike uglavnom tako, 10 dana im treba. Evo, danas je 27. dakle od prihvaćanja do objave, to jest od predaje do objave je prošlo 15 dana. Što ako ste ikad objavljivali ili razgovarali s nekim tko je objavljivao rad, mala je vjerojatnost da će se to dogoditi. Osim ovog rada sam naišla na još jedan vrlo zanimljiv. Samo sekundu. Aha, dok ja sebi nađem svoju poveznicu. Ovo je rad iz ove godine siječanj, a posebnost mu je da jednostavno nema navedenog autora. Netko je zaboravio očito navesti kad su slali rad, a sam časopis, odnosno njegovo uredništvo, se nije potrudilo provjeriti koji autor bi to trebao biti, i na kraju također nema niti jedne reference. Što se tiče DOI brojeva, recimo neki od njih jesu pretraživi. Ovdje piše recimo da su svi brojevi aktivni i pretraživi. Ja sam ih neke pretraživala, neki jesu u Crossref bazi pronalazivi, a neki nisu. Sad moram priznati da nisam baš sigurna o čemu to ovisi, ali opet i u nekim drugim časopisima se zna dogoditi da DOI ne radi, ali može biti neki znak da časopis definitivno nije dobar. Osim toga imamo i indeksiranost koja je zanimljiva. Evo, Google Scholar je ok, može biti indeksiranost, to može biti pobrana od strane Google Scholara. ResearchGate nije platforma koja indeksira časopise, kao ni archive.org, tako da više izgleda kao da su naveli neke stranice na kojima se možda i jesu nalazili, to jest vjerojatno se nalaze neki od radova koji su objavljeni u njihovom časopisu, pa su onda ovdje i navedeni kao da indeksiraju, a mislim poznate su stranice, odnosno platforme, pa dobro dođe da se nalaze ovdje na webu časopisa.
Dobro, da se vratimo na našu prezentaciju. To je bio primjer jednog predatorskog časopisa. Opet ima ih mnogo, ali proći ćemo kasnije na što sve paziti kod njih. Osim predatorskih časopisa, imamo jednu vrlo zanimljivu i pomalo sofisticiranu kategoriju predatorskog izdavaštva, a to su takozvani lažni časopisi ili klonirani časopisi, u engleskom se nazivaju hijack journals. Ova pojava se u nekoliko godina značajno proširila, osobito zato što je postalo vrlo jednostavno oponašati izgled legitimnih znanstvenih časopisa. Netko vrlo jednostavno može kopirati njihovu mrežnu stranicu, preuzeti naziv, logotip, pa čak i SSN broj, otvoriti novu domenu koja izgleda poprilično slično gdje na prvu ne možete vidjeti razliku i početi pozivati autore da pošalju svoje radove. Na prvi pogled sve izgleda u potpunosti vjerodostojno, a u stvarnosti je riječ o prevari. Takvi lažni časopisi predstavljaju zapravo oblik računalnog kriminala. Organizatori prevarom prikupljaju naknade od autora koji vjeruju da objavljuju u stvarnom časopisu. Radovi koje pošalju se ne objavljuju u službenoj verziji časopisa, ne prolaze nikakav recenzijski postupak, a zna se također dogoditi da ti radovi ostanu zauvijek izgubljeni jer se recimo lažna mrežna stranica ugasi i nestane. Oni su vrlo uvjerljivi, koriste, kao što sam rekla, iste logotipe, gotovo isti raspored stranica i jezik koji zvuči jako profesionalno, a ponekad također kopiraju i imena urednika, pa kad dođete tamo ne možete, vrlo vam je teško vidjeti je li riječ o pravom ili lažnom časopisu. U Hrvatskoj smo taj problem primijetili i ono što postoji u našem sustavu CRORIS je da takvi časopisi imaju oznaku da su lažni časopisi, tako da ako naiđete na njih u CRORIS-u definitivno treba biti oprezan. Osim na CRORIS-u, popis takvih časopisa možete naći na ovom linku, odnosno zove se Retraction Watch, koji ima popis lažnih časopisa. Prezentaciju ćete dobiti kasnije pa možete onda pregledati. A ovdje imamo jedan primjer. Radi se o časopisu Forum for Linguistic Studies. Ovako kad gledate na prvu, zapravo ne izgleda kao da je to lažni časopis. O lažnom časopisu lažni časopis je ovaj s lijeve strane, s desne strane se nalazi originalni, odnosno pravi časopis, ali zapravo je ovdje je riječ o tome da su oni kopirali časopis. Recimo, u međuvremenu je časopis preseljen na novu domenu, odnosno na novu stranicu, baš zato da bi izbjegli probleme koje su imali. Kad pogledate, dakle, ova dva linka, ovaj s lijeve strane i ovaj s desne strane, vrlo su slični. Dakle, oni koriste ono što originalni časopis ima je ovdje ima na početku OJS, dok lažni to nema, ali sve drugo je, cijeli URL je vrlo, vrlo sličan i na prvu, ako zaboravite da treba ovdje biti na početku OJS, mislim da je jako teško shvatiti da je riječ o kojem je časopisu riječ. Ono što su također napravili je da su kad gledate samu stranicu, ona ne izgleda toliko slično, ali ono gdje se vidi sličnost je kad dođete na sam rad.
na neki od radova, pardon, ispričavam se, gdje se vidi da su ne samo ukrali logotip, znači ovo je logotip, ovo je rad u lažnom časopisu, ovo je rad u pravom časopisu, dakle logotip je isti, nego je također i, mislim, sam izgled PDF-a je, ono, kad uđete je poprilično sličan. Nisu uspjeli baš sve preuzeti, znači kad ovdje imate, mislim, ovaj rad se vidi da je malo profesionalnije napravljen, ima copyright, ima doj broj, dok u lažnom časopisu toga nema. Imate naveden naslov koje je izdanje i SSN i na kraju autore i na kraju imaju reference. Također, kad pregledavate stranicu tog lažnog časopisa, može se primijetiti da dosta informacija je ili šturo napisano ili ne postoje, tako da kad idete pod about journal, vrlo je to slabo, malo toga napisano. Pod submissions, iako je ovo časopis otvorenog pristupa, ne postoji informacija o tome koliko treba platiti APC, dok kod ovog pravog časopisa to sve postoji. Također ovo da je indeksirano u Scopusu izgleda malo sumnjivo. Kad gledate na prvu, ova mala slova, kad provedete više ovoga vremena na nekim drugim stranicama časopisa, ipak malo više očekujete. To nam je bio primjer lažnog časopisa. Osim časopisa, također nam postoje i lažne konferencije. To je još jedan oblik predatorskih praksi. Na engleskom se još nazivaju spamferences. To je izraz koji se sve češće pojavljuje jer su ove konferencije postale izuzetno raširene, pogotovo u posljednjih 10 godina, a za razliku od pravih akademskih konferencija koje imaju jasno definirane ciljeve, recenzijski postupak, relevantan program i provjerene organizatore, lažne konferencije postoje isključivo da bi ostvarili zaradu. Njihov poslovni model je vrlo sličan onom predatorskom izdavaštvu. Oni naplaćuju kotizacije, nekad su to vrlo visoke kotizacije, ali ne dodaje nikakvu stvarnu znanstvenu vrijednost. Organizatori takve konferencije obično tvrde da nude apsolutno sve što jedan znanstvenik želi čuti, da je to međunarodni skup, ugledne recenzente, mogućnost objave u indeksiranim zbornicima i networking iz cijelog svijeta. Prepoznajemo ih po nekoliko karakterističnih obilježja. Prvo, imaju vrlo agresivno pozivanje svojih sudionika. Ako ste ikad primili, a vjerujem da većina ljudi je primila email koji počinje sa Dear Esteemed Researcher i poziv gdje vas pozivaju na neku međunarodnu konferenciju. Najčešće su to neki kratki rokovi i ti mailovi ne dođe samo jedan, dođe ih popriličan broj. Također ti mailovi dolaze s nekih generičkih adresa, sa gramatičkim pogreškama i uz obećanja o vrlo brzoj recenziji i međunarodnoj vidljivosti. Kad pogledate web stranicu, često ne piše tko točno stoji iza te konferencije, nema stvarnog sveučilišta, nema institucije, a kontakt je najčešće zna biti neka Gmail adresa.
a ako pokušate organizatora pronaći na Google, najčešće neće postojati. Imaju također vrlo čudnu kombinaciju tema. To je jedan od najjasnijih znakova da nešto nije u redu, jer kad vidite konferenciju koja objedinjuje teme iz potpuno različitih područja, kao što je na primjer International Conference on Education, Engineering, Economics and Environmental Science, gdje je povezano toliko tema koje ne, najčešće ne idu u jednoj konferenciji, dok prave konferencije imaju jasno znanstveno područje, a lažni pokušavaju obuhvatiti što više. I ono što je još neko obilježje je da organizatori često istog dana i na istom mjestu održavaju više, odnosno 5 ili čak 10 različitih konferencija. Svako ima drugo ime, svako ima svoju web stranicu. U praksi se to znalo dogoditi da je to jedna dvorana u kojoj se sudionici iz različitih područja jednostavno izmjenjuju često pred praznim sjedalima. Jedan primjer predatorskih konferencija je organizacija World Academy of Science, Engineering and Technology. Ona je poprilično poznata mreža predatorskih konferencija. Na njihovim stranicama se može vidjeti stotine konferencija, često istih naslova, samo sa različitim gradovima i datumima, ili sličnih naziva poput nekih konferencija koje se već godinama održavaju i koje su poznate, samo dodaju neku riječ. Iza svega toga stoji jedna organizacija koja prihvaća gotovo sve prijave i naplaćuje kotizaciju od nekoliko stotina dolara. Sudionici dobiju potvrdu o sudjelovanju, ali konferencije često ne postoje u stvarnosti. A ovakav primjer nažalost nije rijedak. Gotovo svaki tjedan se pojavi neka nova konferencija koja se promovira putem e-mailova koji se šalju na sve moguće adrese i društvenih mreža, a definitivno smo i mi u Hrvatskoj ti koji dobivamo takve mailove. Samo ću na kratko pokazati jer je ovo definitivno fascinantno vidjeti ovu njihovu stranicu. Evo ova prva dva reda gdje imate lokacije konferencije koje se održavaju, gdje se održavaju u isto vrijeme, dakle datum je sve 30. i 31. listopad. Održava se u isto vrijeme u Lisabonu, Los Angelesu, Montrealu, Osaki, Parizu i Vancouveru. A kad odete na jedan od tih, vidjet ćete popis, nisam brala, ali popriličan broj konferencija koje se u isto vrijeme održavaju. Treba poprilično scrollat do kraja. Kad odete na pojedinu, ona svaka ima svoju stranicu, sve to tu svašta lijepo piše. Kod venue nema ništa navedeno, iako se konferencija treba održati za 3 dana, ali imaju ovu digital oznaku, što bi značilo valjda da je konferencija online. I da, mislim, zanimljivo je gledat što sve to izgleda vrlo dobro. Evo, poprilično su im ove kotizacije, sve to izgleda vrlo dobro napravljeno, ali čisto kad gledate ovaj broj konferencija koji se održava, već vam tu postane sumnjivo o tome o čemu se radi. Neki još primjera lažnih predatorskih konferencija i časopisa možete naći ovdje sam stavila 2 izvora. Što se tiče predatorskih, odnosno lažnih konferencija, postoji jedan blog koji objavljuje, ali ima online još izvora. A što se tiče predatorskih časopisa, pardon, jedan od prvi popis koji ih je počeo popisivati je bio Billova lista.
Ona se trenutno ne ažurira, ali možete i dalje na njoj naći veliki broj predatorskih časopisa koji vjerujem da i danas postoje, jer nadam se da ne postoje. Ovdje imate još dva izvora gdje možete pročitati nešto više o lažnim konferencijama, kako funkcioniraju i neki komentar na predatorske konferencije koje je vrlo zanimljivo čitati, kako to točno izgleda kad odete na neku takvu konferenciju, šta se događa gdje se govornici ne pojavljuju, sve se otkazuje u zadnji tren i takve stvari. Stigli smo do drugog dijela našeg današnjeg webinara, a to je evaluacija publikacija. Dosad smo govorili ja sam pričala o problemu predatorskih časopisa, ali što kad želimo provjeriti je li neki časopis, izdavač ili konferencija zapravo pouzdana, odnosno kako možemo prepoznati dobre prakse u znanstvenom izdavaštvu. Procjena nam je bitna jer nam pomaže razlikovati pouzdane izvore od sumnjivih. Nije bitno, to jest nije dovoljno da časopis izgleda profesionalno ili da ima impact faktor napisano negdje na naslovnici. Bitno je vidjeti kako on funkcionira, ima li recenziju i ostale stvari. Ovo je jedna kratka kontrolna lista za časopise. Ona može služiti kao mali vodič koji vas može podsjetiti na ključne korake provjere, da ne preskočite nešto važno i da se ne oslonite samo na prvi dojam. Ona odgovara na pitanje je li časopis koji sam ja odabrala zaista pouzdan i relevantan za moj rad. Kreće od pitanja jesu li ciljevi i područje časopisa bitni, odnosno poklapaju li se s vašim istraživanjem. Ako časopis tvrdi da objavljuje radove iz svih područja znanosti, trebalo bi biti oprezno, to bi mogao biti neki znak. Pouzdani, kao što sam već rekla, pouzdani časopisi imaju jasno definirano područje i ciljnu publiku. Drugo, se možete zapitati citiraju li vaši kolege taj časopis, ako se radovi iz njega ne pojavljuju u literaturi koju ste čitali u zadnje vrijeme ili koju ste koristili, vjerojatno nije relevantan. Pouzdani časopisi su oni koje vaša znanstvena zajednica doista koristi i prepoznaje. Treba gledati urednički odbor, jesu li to stvarni znanstvenici s poznatim afilijacijama, probajte pronaći imena urednika na stranicama njihovih institucija. Uglavnom su uz imena navedene institucije ili u Orkidu. Ako ih nema, to može biti znak upozorenja. Provjeriti recenzijski postupak, pregledavaju li se, koliko proces traje. Ako je 3 dana, nije realno. Zatim indeksiranje, je li časopis indeksiran u uglednim bibliografskim bazama kao što su Scopus ili Web of Science. Neki časopisi to vole napisati na svoje naslovnice jer znaju da je to bitno, ali kad idete pretraživati baze ne možete ih tamo pronaći. Nalaz, ako je riječ o dijamantnom otvorenom pristupu, je li naveden na mrežnoj stranici DOA, odnosno Diamond Open Access Publishinga, Diamond Open Access Publishinga. Ako je časopis u otvorenom pristupu, je li izdavač član OASPE. Još ono što se može pogledati jesu li istraživački podaci objavljeni, odnosno najčešće se sad događa da pouzdani časopisi potiču ili čak zahtijevaju da istraživački podaci ili dodatni materijali budu dostupni u otvorenom pristupu. Ako to časopis uopće ne spominje,
ili ne dopušta dijeljenje podataka, to je znak da mu nedostaje transparentnosti, jer otvoreni pristup nije samo pristup članku, već i pristup podacima koji stoje iza njega. Što se tiče kontrolne liste za odabir izdavača knjiga, vrlo je slično. Ima li taj izdavač dobru reputaciju, odnosno ugled u objavljivanju, objavljuju li ga sveučilišta, knjižnice ili istraživačke institucije, jesu li knjige dostupne u katalozima i bazama podataka, ima li sustav recenzije prije objave, Pouzdani izdavači knjiga vrlo jasno navode urednički odbor, recenzente i način na koji se rukopisi biraju, a ako toga nema, vrlo vjerojatno nije riječ o ozbiljnom izdavaču. Slično imamo i za konferencije. Ako se naziv konferencije često mijenja, teme su preširoke, a organizator je nepoznat, vrlo vjerojatno je riječ o predatorskoj konferenciji. Tko su osobe koje su u organizacijskom i programskom odboru, jesu li to stvarni znanstvenici koje možete pronaći i na njihovim stranicama u Orkidu, postoji li recenzijski postupak za prihvaćanje radova, jer i za konferencije je bitno da to ima. Ako negdje piše pošaljite sažetak i bit ćete sigurni sudionik bez da se spominje nekakva recenzija, kriteriji ne postoje, to ne bi trebali se tamo prijavljivati. Bilo bi dobro provjeriti povijest konferencije, je li to neko novo izdanje konferencije ili je to konferencija koja se održava svake godine, ima vidljive zbornike i prethodne programe. I bilo bi dobro također provjeriti kotizaciju, što ona zapravo uključuje, konferencije koje su pouzdane, jasno navode koja je cijena, što ona pokriva, na primjer sudjelovanje, materijale, objavu zbornika, i lažne konferencije. Zna se dogoditi da kotizaciju spominju tek nakon što prihvate vaš rad i vrlo često traže nekakvu hitnu uplatu da to obavite što prije. Neki od alata koje vam mogu koristiti da bi vidjeli radili se o pouzdanom časopisu ili pouzdanoj konferenciji. Ja sam ovdje navela stvarno samo one koji su, mislim da ako vam nisu bili poznati do sad, mislim da bi ih trebali znati i da dobro dođu. Prvi od njih je Think, Check, Submit. To je međunarodna inicijativa koja pomaže autorima procijeniti vjerodostojnost časopisa prije objave rada u njemu. Think, Check, Attend se odnosi na konferencije, ona funkcionira na sličan način, pomaže provjeriti tko konferenciju organizira, postoji li znanstveni to je programski odbor, provodi li se recenzija prije prijavljenih radova. I ovdje sam još navela Compass to Publish i Journal Evaluation Tool, koji su u obliku kratkog upitnika i oni vam mogu pomoći da odlučite koliko je li izdavač pouzdan ili nije. I ako niste baš sigurni gdje poslati svoj rad, ovi alati mogu biti vrlo korisni kao neki prvi korak prije nego što donesete odluku. Samo ću na kratko pokazati Think, Check, Submit. Izgleda vrlo jednostavno, ima vrlo jednostavna pitanja. Ono što je jako dobro što se tiče njega je što je preveden na dosta jezika, a među njima je i hrvatski. On se možete koristiti ili za knjige i poglavlja ili za časopise. Otići ćemo na ovaj dio što se tiče časopisa. Dakle, on je podijeljen u 3 dijela. Prvi dio gdje promišljate, mogu promijeniti na hrvatski. Prvi dio gdje promišljate, gdje imate
o nekim pitanjima, odnosno natuknicama koje su naveli. Dakle, dalje imamo provjeru gdje imate određena pitanja koja morate provjeriti kod časopisa ili ako ih već znate možete odmah odgovoriti. Samo da napomenem da ovaj hrvatski prijevod ima jednu grešku, a to je da se ovo drugo pitanje pojavljuje 2 puta, ali nije tako strašno. Nakon što prođete ovaj provjeri dio, imate ovaj predaj dio, odnosno submit, i možete na kraju čak i preuzeti svoje rezultate gdje onda dobijete ispisano dakle koliko kvačica ima taj časopis u kojem bi vi htjeli objaviti. Što se tiče engleskog, postoji za skinuti PDF verzija, pa je onda možete koristiti, ne morate koristiti online verziju, možete ju koristiti ovako. Neki zaključak ovog dijela bi bilo da je u slučaju sumnje najbolje koristiti provjerene izvore. Dakle, provjerite časopis ako je u otvorenom pristupu, nalazi li se u DOI bazi, dakle Directory of Open Access Journals. To je baza koja ima dosta stroge kriterije ulaska časopisa unutra, sve je lijepo raspisano, sve na njihovoj stranici možete vidjeti. I časopisi koji se unutra nalaze su zbilja pouzdani časopisi. Provjerite nalazi li se također u bazama poput Web of Science i Scopus. Oni također imaju stroge kriterije i zahtjeve za kvalitetu. Osim toga, navedeni alati vam mogu pomoći ili ako se sam izdavač časopisa nalazi u bazama COPE, OASPA ili Diamond Open Access Publishing, možete zaključiti da je riječ o pouzdanom izdavaču. Ovdje je jedna napomena, a to je da uđete direktno na mrežne stranice organizacije, ove koje su ovdje navedene, jer i da tamo provjerite, jer neki časopisi na svojim stranicama navode da je izdavač dio ovih organizacija, što ne mora biti slučaj. I zadnji dio su načela transparentnosti i najboljih praksi znanstvenog izdavaštva. Kad govorimo o pouzdanim izdavačima, zapravo govorimo o transparentnosti, otvorenom i odgovornom načinu rada koji se temelji na povjerenju. Da bi se to povjerenje zadržalo, međunarodne organizacije COPE, DOI, OASPA i WAME, World Association of Medical Editors, su definirali skup načela koja određuju što čini kvalitetan i etičan znanstveni časopis. Ovdje je ukratko jedna grafika koja to prikazuje. Tih načela ima dosta, a ja ću samo kratko proći kroz njih. Dakle, pouzdan časopis ima jasno navedene ciljeve i područje djelovanja. Na njegovoj mrežnoj stranici uvijek možete pronaći podatke o vlasništvu, uredništvu i izdavaču. Urednici su stvarne osobe s akademskim pripadnostima, njihovi kontakti su javno dostupni. Također, ozbiljni časopisi jasno objašnjavaju kako se rukopisi ocjenjuju, to se recenziraju, koliko proces traje i koji se kriteriji koriste. Ono što također jasno definiraju su autorska prava i licencije. U otvorenom pristupu su to najčešće objava pod Creative Commons licencijama. Ono što je još važno je da časopis ima etičke smjernice, dakle što se događa u slučaju plagiranja, lažiranja podataka ili sukoba interesa. Pokazuju također i svoju financijsku transparentnost. Od početka znate postoje li naknada, kolika je i što uključuje. Pouzdani izdavači također odvajaju znanstveni sadržaj od oglašavanja.
oglasi ili sponzorstva nemaju utjecaj na odluke o objavi i moraju biti, znanstveni članci moraju biti neovisni i oslobođeni komercijalnog pritiska. I na kraju, ono što je važno je komunikacija s autorima, koriste službene kontakte, ne šalju masovne pozive i ne obećavaju nerealno brzu objavu. Na kraju prezentacije imate i izvore koji su korišteni tijekom ove prezentacije, a ja bi za kraj, prije nego što pređemo na pitanja, htjela naglasiti da otvoreni pristup ne znači samo objaviti bilo gdje, već objaviti i odgovorno. Predatorski časopisi iskorištavaju taj pritisak o kojem smo pričali i kvantitativne kriterije, ali zato predlažem da koristite alate, pitate kolege ili potražite savjet knjižničara, jer jedan pogrešan odabir vam može poljuljati vaše opće pouzdanje u objavljivanje. Znanost bi trebala biti otvorena, mora biti otvorena, ali i mora biti i vjerodostojna. I to je to. Ako ima kakvih pitanja, slobodno pitajte. Ako čujete me 2 puta, to je zato što smo kolegice i ja u istom uredu, pa ćemo se potruditi gasiti mikrofon kad druga nešto priča. Dobar dan, ja imam pitanja ovoga, ako može. Naravno. Da li će snimka negdje biti dostupna? Hoće. Biće na YouTube-u, YouTube kanalu Centra za znanstvene informacije. Aha, ok. Može samo pitanje, zašto za ove neke časopise recenzija koja se zna čekat po godinu dana? Znači, taj dio mi nije jasno, što znači da im recenzija traje, da čekaš recenziju po 6 mjeseci, godinu dana, mislim. To je, ja bih rekla, dio toga da su recenzenti volonteri i da je ponekad teško možda doći do recenzenata, ali ili jednostavno ono što rade kvalitetno pa im treba malo više vremena. Evo, to je ono što bi ja rekla što se tiče toga. Da li se MDPI smatra predatorskim časopisom prema vašim saznanjima? Pa oni MDPI je izdavač koji ima puno predatorskih kvaliteta, ali mislim da to ovisi koga pitate. Za neke znanstvenike, za neka područja su napravili puno toga. Problem kod nas u Hrvatskoj je što je puno naših znanstvenih radova, ne puno, previše je objavljeno kod njih. Oni imaju nisu poticaji, nego kad kod njih recenzirate nešto dobijete popust na objavu rada, takve neke stvari što malo jesu neke kvalitete predatorskog izdavaštva, ali mislim da ne postoji definitivno neki odgovor. Nisu se još svi složili oko toga jesu li zbilja predatorski izdavač ili nisu. Hvala, da upravo zato što je to jako sporno i zbog matičnih kad se ide na matično povjerenstvo i to, da li je to predatorski, upravo zato to i pitam, pošto se vi bavite s tim, pa... Da. Nije još donešen konsenzus oko toga. To je ono što ja znam, ako ne znam je li Bojan tu, možda on zna, možda on želi reći nešto drugo. Hvala. Ništa. Pardon, smijem se ja samo nadovezati za ovo što MDPI radi za recenzente, dakle on dodjeljuje neke bodove koji se mogu mijenjati za cijenu, međutim to je ono što ste rekli, na taj način se recenzente motivira da se recenzija ne čeka 4 mjeseca, već da su ipak brži. Mislim, ja znam primjere
sad neću navoditi, gdje vi dok objavite časopis, članak, vi doista zaboravite što ste uopće pisali u njemu i informacije se promijene. Pa na taj način oni to doskoče tom problemu. Istina, da. Dobijete neke bodove, vaučere, da, istina. Evo, gledam Evo, hvala vam na ovim pitanjima. Hvala i Martini za ovaj stvarno zanimljiv dio. Imamo par pitanja u chatu, pa možemo preći na njih. A ako će još netko imati, slobodno se možete uključiti preko mikrofona ili natipkati u chat. Prvo pitanje od kolegice Ines. Znači, poslali neke statistike o tome objavili se u predatorskim časopisima više pravih radova koji su prevareni ili je više fake radova za koje autori namjerno traže takve časopise da si navuku brojeve? Nekakva šira slika možda. Ja, nažalost, Nemam to saznanje, ali je jako dobro pitanje i nešto što ću provjeriti. Ako neko drugi je možda ima tu statistiku, neka slobodno podijeli s nama. Mislim da bi bilo vrlo zanimljivo istraživanje neko napraviti. Ne znam, evo, ono što kad sam pregledavala te neke stranice predatorskih časopisa, dosta tih radova, kažem, kad vidite da nema autora, kad nema referenci, malo se zapitate je li zbilja pravi rad ili je poslan ovo, kao što Ines kaže, namjerno samo da si navuku brojke, jer mislim da, ne znam, evo, to je moje viđenje toga. Bilo bi zanimljivo istraživanje, definitivno ga treba provesti. I drugo pitanje nam je od Silvane Brozović. Pitanje je komentar na special issue manipulation, odnosno po vašim saznanjima formira li se neki stav prema izdavačima s takvim prevelikim brojem radova? Mislim da si to možda dotaknula sa MDPI-em, da se to tako suptilno odnosi na taj časopis, ali evo, ako ćeš imati još nešto. Pa da, mislim da neki koji imaju takva special issue definitivno imaju nekakav određeni status u znanstvenoj zajednici, gdje malo se zapitate kako to točno funkcionira, zašto je objavljuje samo te special issue, gdje najčešće nema urednika, već se radovi samo objavljuju pod special issue. Hvala ti. Ako će biti još pitanja, slobodno ili u komentar ili se možete, u chat ili se možete javiti mikrofonom. Ono što bih ja još samo da potvrdimo, kako se najlakše provjerava nekakva vjerodostojnost, na primjer konferencije. Znači imali smo onaj think, check, attend i nekakvu listu. Bila je Billova lista, ali bila je još jedna. Koliko je ažurna, na primjer, koliko možemo na nekakvoj doslovno listi provjeriti je li neka konferencija predatorska ili nije? Pa da, za konferencije nisam našla neki popis koji se baš redovito ažurira. Ima taj flaky academic conferences popis, na njemu ima dosta konferencija, ali evo, možda bi isto bilo dobro kao što je bio Billov popis za časopise gdje se nalazilo, u nekom trenutku mislim da su bile i neke konferencije, da bi bilo dobro da ih ima, ili ćemo predložiti Krorisu pa nekako unesu. Još posla za Kroris. Dobro, to smo zaključili. Možda još kakvo pitanje? Ako nema, onda možemo zaključiti za danas. Još jednom hvala Martina na izlaganju. Bilo je stvarno zanimljivo i nadam se korisno. Mislim, meni je zasigurno. I htjela bih vas sve još pozvati na iduće webinare. Znači, idući tjedan 3. studenog će biti na temu kako izbjeći prepreke izdavača i zadržati svoja autorska prava. Potom 10. studenog imamo temu na kako zadovoljiti zahtjeve financijera.
I to bi bio naš mali ciklus Pattern webinara, pa nadamo se da ćete se odazvati i na njih. I nadam se da se vidimo. Hvala vam na dolasku. Pozdrav! Hvala na dolasku. I od mene. I evo ja sam stavila u chat link na naš blog gdje možete naći više informacija i prijaviti se na webinare o kojima je Lorena upravo govorila. Hvala.